Osoba s invaliditetom prilikom planiranja nekog putovanja nailazi na prepreke već prilikom samog pokušaja pronalaska smještaja. Pritužbe su vrlo česte ili ne postoji informacije o pristupačnosti neke destinacije, bilo smještajnog objekta, bilo ponude, turističke ponude, općenito, ostalih znači usluga i sadržaja. Vrlo često su i pogrešne informacije problem s kojima se osobe s invaliditetom susreću. Prvenstveno tu mislimo na oglašavanje nekog smještaja kao pristupačnog, a onda se u stvarnosti pokaže da zapravo nije pristupačan. Već samim dolaskom na odredište nekako najčešće su arhitektonske prepreke, prvenstveno osobe koje se otežano kreću pomoću invalidskih kolica. Tu mislimo na barijere, stepenice, nepostojanje liftova, odnosno dizala ili pristupačnih kosina. Osobe s invaliditetom se često pritužuju na nepostojanje pristupačno uređenih sanitarnih čvorova i zahoda, bilo u smještajnim objektima, ali i u drugim objektima, objektima javne namjene, na manifestacijama. Ne smijemo zanemariti osobe sa drugim oštećenjem vida, sluha, intelektualnim oštećenjima, djecu s teškoćama u razvoju. Te prilagodbe recimo podrazumijevaju, a uglavnom ih nema u turističkoj ponudi. To su natpisi na Brailleovom pismu, interaktivni sadržaj, audio, video prilagodbe, sve moguće znamenitosti, dodatne sadržaje kulturne, sportske, umjetničke, kako objekte, tako i sadržaje koji se nude ostalim turistima, pristupačnost javnih površina, kupališta, plaže, bazeni, pristupačnost trgovačke, ugostiteljske ponude, sve ono što je zapravo na raspolaganju i turistima bez invaliditeta. Moramo posebno istaknuti provedeno istraživanje i analizu koji su javno objavljeni na web stranicama i mobilnoj aplikaciji projekta, a koji osim što već sada pomažu turistima koji planiraju dolazak na ovo područje, zapravo zaključci i preporuke iz te analize mogu se koristiti i u budućnosti za provođenje mjera aktivnosti kako bi se unaprijedila turistička ponuda i otklonili oni nedostaci koji su kroz tu analizu utvrđeni. Još dok traje projekt imamo povratne informacije što samih pružatelja turističkih usluga koji su nam se obratili i zamolili za savjete kako bi mogli provesti u praksi te preporuke koje su u analizi iznesene. A isto tako obratili su nam se već i pojedine turističke i agencije i zajednice koje su prilikom organizacije grupa turista iz različitih dijelova Hrvatske i izvan Hrvatske koristili upravo tu objavljenu analizu i podatke na web stranici projekta prilikom planiranja putovanja i dovođenja većeg broja turista sa invaliditetom na ovo područje. Tako da se to i u budućnosti možemo očekivati takve konkretne rezultate od jedne od aktivnosti projekta. Osobe s invaliditetom čine 15% svjetske populacije. Studija Europske komisije došla je do zaključka da oko 350 milijuna osoba s invaliditetom učestalo putuje. Zaključci iz te studije su da su oni u pravilu vjerni gosti, duže ostaju na destinaciji, pozitivne dojmove sa neke destinacije, znači ako je ona pristupačna osobama s invaliditetom, učestalo šire te pozitivne dojmove među drugim osobama s invaliditetom zato što se ili s njima druže kroz aktivnosti udruga, znači najčešće sa osobama sa istim ili sličnom vrstom invaliditeta, tako da to širi potencijalni krug novih gostiju i povratka, velika vjerojatnost povratka oni koji su već zadovoljni s tom destinacijom. Oprema koja će se nabaviti kroz projekt će omogućiti osobama s invaliditetom aktivnije uživanje u turističkoj ponudi ovog našeg kontinentalnog dijela Hrvatske. Tu će biti pomagala za kretanje, znači od različitih vrsta aktivnih invalidskih kolica, različita pomagala za kretanje, za sve vrste invaliditeta, lifteri za krevete, električni kreveti, zatim prijenosne kosine za savladavanje prepreka na ulazima u pojedine ugostiteljske turističke objekte. Zapravo sva ona oprema koja se pokazala kroz ovo istraživanje potrebnom kako bi se pojedini turistički sadržaj učinili pristupačnim.